Cijenjeni preživjeli logoraši, članovi obitelji logoraša, dragi prijatelji, antifašisti, drugarice i drugovi, veliko mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti na današnjem skupu koji je posvećen odavanju počasti stradalima na ovom mjestu gdje je u vrijeme Drugog svjetskog rata postojao je fašistički logor. Posebno mi je zadovoljstvo što danas ovdje među nama mogu pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića. Zadovoljstvo mi je što mogu pozdraviti predsjednicu Republike Slovenije, gospođu Natašu Pirc Musar. Pozdravljam gradonačelnika grada Raba. Sve vas koji ste došli iz Italije, dragi prijatelji, iz Slovenije, također, dragi prijatelji antifašisti iz Bosne i Hercegovine i sve vas koji ste ovdje došli ovdje iz širom Hrvatske. Danas smo ovdje da odamo počast dostojanstveno i sa pijetetom svima onima nevinim ljudima koji su stradali na ovom mjestu gdje je postojao fašistički logor Kampor u vrijeme Drugog svjetskog rata. Dozvolite mi da na ovom mjestu stradanja tisuće ljudi istaknem da su na anektiranim i okupiranim teritoriju talijanske fašističke snage promovirale agresivnu politiku dominacije i kolonizacije, te su se oslanjale na represivne metode koje su uključivale paljenje sela, ubijanje civila, deportaciju lokalnog stanovništva u posebne koncentracione logore, koji su postojali i na području tadašnje Jugoslavije, odnosno današnje Republike Hrvatske i Slovenije. Glavni cilj logora su uspostavljenih na tim područjima bio je smanjiti kontakt između stanovništva i lokalnih partizana, te stvoriti životni prostor za talijanske doseljenike. Iako svrha logora nije bila isključivo sustavno ubijanje, zatvorenici su ipak morali živjeti u restriktivnim i grubim uvjetima koji su vladali u logoru i tako doveli do tisuće smrtnih slučajeva, uključujući i smrt mnogobrojne djece koja su umirala uglavnom od izglanjivanja i posljedica bolesti. Tijekom 1942. godine i 1943. godine u talijanskom fašističkom koncentracionom logoru Kampor ovdje na otoku Rabu bili su zatočene tisuće Slovenaca, Hrvata, Židova, antifašista, lokalnih disidenata, dakle pripadnika marginalnih skupina. Procjena je da je kroz ovaj logor prošlo oko 15.000 ljudi. Također je procjena da je ovdje stradalo oko 4.500, dakle nevinih ljudi, među njima i žena i djece. Logor Kampor je temeljem svjedočenja zatočenika bio oličenje ljudske bestijalnosti i nepojmljivih odnosa prema čovjeku, posebno prema djeci. Logor Kampor nije samo slovenska i hrvatska priča i sudbina, već i talijanska. Glavni, na neki način, ustaški koncentracijni logor Jasenovac, u kojem je likvidirano više od 83.000 ljudi, dobro je poznat hrvatskoj javnosti, ali za logor Kampor to se ne može konstatirati. Međutim, mračnu povijest Kampora ne smijemo zaboraviti. Naša je ljudska obaveza prionuti istraživanju i dokumentiranju stradanja zatočenika u logoru i prezentiranja hrvatskoj, slovenskoj, talijanskoj i europskoj javnosti sve mogućnosti ljudske bestijalnosti. Logor Kampor zaslužuje svoje mjesto i udžbenicima povijesti, edukativnim i memorijalnim posjetima logoru mladih generacija. Posebno je to zadatak antifašista Italije, Slovenije i Hrvatske, ali i aktualnih vlasti u sve tri države. Posebno nas antifašista koji
smo već i otpočeli čvrstu suradnju putem antifašističke alijanse triju antifašističkih saveza. Naša obaveza je podsjećivati na mračne strane ljudske povijesne zbilje i odupirati se nasrtajima agresivne politike dominacije. Naša čvrsta i nepokolebljiva suradnja teži poštivanju temeljnih ljudskih prava, a stalno uz stalno podsjećanje i izražavanje memorialnih susreta iz skupova na kojima se prezentiraju mjesto zločina. Naša suradnja triju antifašističkih saveza Italije, Slovenije i Hrvatske sigurno će biti usmjerena suprotstavljanju povijesnom revizionizmu kojega nije pošteđena ni jedna europska zemlja. Kako talog tog revizionizma ne bi prekrio povijesnu istinu o tragedijama koje su se događale u Drugom svjetskom ratu. Hvala vam.